Dobro, evo dvije stvari. Dakle, prvo imali smo odbor za Ustav na kojem je ponovno vladajuća većina zapravo nadglasavanjem ukinula još jedan demokratski instrument koji postoji na razini parlamenta, a to je instrument javnog saslušanja u radnim tijelima poput Nacionalnog antikorupcijskog vijeća. Oni su danas usvojili mišljenje da, dakle, Nacionalno vijeće kao radno tijelo koje je osnovao Sabor ne može provoditi javna saslušanja, opravdavajući to time da javna saslušanja mogu raditi samo oni odbori koji su direktno navedeni u poslovniku, a to su naravno oni odbori gdje oni imaju većinu, pa naravno da do javne saslušanja nikada neće tamo niti doći. Znajući da će oni pukom silom ići danas na preglasavanje oko tog pitanja, naš klub zajedno sa klubom SDP-a je još jučer pripremio zahtjev za ocjenu ustavnosti takvog tumačenja poslovnika, odnosno takvih poslovničkih odredbi, i tražimo od Ustavnog suda da u najkraćem mogućem roku, dakle, da tumačenje poslovnika mogu li i sva radna tijela u Saboru koristiti institut javnog saslušanja. Međutim, takvom odlukom danas je HDZ poslao još jednu vrlo jasnu poruku. Da će nakon slabljenja institucije pravobraniteljice, nakon slabljenja institucije povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, sada oslabiti i sve one male parlamentarne mehanizme kontrole nad onime što čini Vlada Republike Hrvatske i kontrole nad HDZ-ovom korupcijom do kraja. Ovo se nije događalo niti za vrijeme Šeksa. Dakle, on se nije usudio ovakve poteze vući i da pače, on je tumačio da je Nacionalno antikorupcijsko vijeće baš i jače, i jači odbor od svih drugih matičnih odbora. Zbog toga što se bavi antikorupcijom. Ono što smo također danas čuli kao tumačenje i želim to kao kuriozitet istaknuti, dakle, na moje pitanje gospodinu Bačiću, da kako onda, ako su dali matičnim tijelima, kako Nacionalno vijeće za borbu protiv korupcije nije matično tijelo za raspravu o korupciji, rekao mi je doslovno da nije. Eto, pa pitajte njega dalje koje onda je. I još samo da kažem dvije riječi o ovome što se događalo, dakle, na samom saslušanju. Ono što je na saslušanju potvrđeno, što smo nekoliko puta rekli, jest da se odluka o zatvaranju posljednje infrastrukture za preradu sirove nafte ni u jednoj zemlji, pa tako i u Hrvatskoj, ne može donijeti bez premijera. I evidentno je da je naravno premijer tu odluku za nju dao zeleno svjetlo i da ju je blagoslovio. I ne samo to, on je osigurao, dakle, da do takve odluke mora doći onda kada je Ćoriću dao dozvolu da potpiše memorandum kojim se sirova nafta iz Hrvatske izvozi na preradu u Mađarsku, jer je bilo jasno da će se onda rafinerija Sisak morati čistom logikom zatvoriti jer neće više imati ništa prerađivati. Tako da, evo, dobili smo potvrdu toga, ali zapravo znali smo već i od prije da se o tome radi. Na aktualcu je Plenković odbio odgovoriti na to moje izravno pitanje, je li on naredio zatvaranje sisačke rafinerije, ali se iz onoga što je obrazlagao mogu iščitati da jest. Evo, danas imamo i potvrdu toga, iz tog razloga, to će i moji kolege reći, tražimo naravno i istražno povjerenstvo u tom slučaju, skupljamo potpise i nadamo se da ćemo u skoro vrijeme uspjeti dobiti i raspravu o tom istražnom povjerenstvu.